U Božiću, svetkovini Božijeg učevječenja, kršćani svih dominacija prepoznaju radikalnost, novost Božije objave čovjeku i svijetu. A ta radikalna novost tiče se prvotno čovjeka, njegova života, njegovih odnosa i njegove budućnosti u svijetu. Svijetu koji je, nažalost, danas postao mjesto vladavine straha, isključivanja drugoga, nacionalizma i zatvaranja usključene identitete, ratovi borba za moć i utjecaj rezultiraju globalnom psihozom straha, mržnje na strance i ljude drugih uvjerenja i religija. Svjesni svih tih strahova i negativnih procesa koji opterećuju svijet i našu zemlju, kršćani u Božiću, Božijem iskoraku u naše ljudsko postojanje i naše ljudsko tijelo, pronalaze izlaz, pronalaze način kako živjeti svoje konkretne živote s iskrenom nadom da i svijet i naša zemlja mogu biti smisleniji, pravedniji, bolji i iskreniji. Ako je Bog bio toliko naklonjen čovjeku da postaje sudionik ljudske patnje i radosti do kraja, do same smrti, onda kršćanin i svaki iskren čovjek može svladati sve te nametnute strahove, isključivosti, mržnju i nepovjerenje. Božić zapravo ubrizgava u čovjeka smisao života u svijetu kojim luta. On razbija nametnute strahove čovjeka od čovjeka. On pronalazi ljudske putove obnove povjerenja među ljudima. Iz tog razloga kršćani cijelog svijeta i našeg grada Tuzle žele u radosti i toplini ovih svečanih dana ustrašenom i poniženom čovjeku podsvijestiti one velike i ohrabrujuće evanđelske riječi. Ne bojte se, evo javljam vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist Gospodin. Franjevci, koji u svom navještanju i djelovanju u Bosni već stoljećima upravo naglašavaju ovu božićnu, otvorenu, minornu, malu i siromašnu teologiju Boga, čovjekova suputnika i supatnika, žele da ova poruka oživi u konkretnosti naših ljudskih susretanja, u pravednijoj i odgovornijoj politici, u solidarnijem gospodarstvu i ljudski obilježenom pravu, te u boljem i humanijem životu sve naše braće i sestara u ovoj lijepoj zemlji. Svim kršćanima našeg grada, domovine Bosne i Hercegovine i cijelog svijeta, ovom porukom nade želim čestitati Božić, a svima vama, poštovani prijatelji iz našeg grada, kantona i cijele zemlje, želim svako dobro, Božji blagoslov i sreću u novoj 2020. godini.